Dobar vam večer u temi dana, cijenjeni gledatelji. Ide li HDZ u pogrešnom smjeru? Tko od potencijalnih kandidata za predsjednika tu stranku može vratiti na pravi put, ali i na vlast? Kosor, Kujundžić, Karamarko, Milinović, Prgomet i Milošević za sada se poznato je bore za predsjedničko mjesto. Što će biti presudno i kako izgleda predizborna utrka za čelno mjesto glavne oporbene stranke koja se iz dana u dan zahuktava? Naš gost večeras je dr. Milan Kujundžić, jedan od kandidata. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala vam lijepo što ste me pozvali. Dr. Kujundžić, HDZ, vjerojatno ćete se složiti, sada je na jednoj od najnižih grana u svojoj povijesti u više od dva desetljeća. Što vi možete ponuditi HDZ-u i što možete učiniti da se taj trend promijeni? Nažalost, vaša konstatacija je točna. HDZ je stranka koja je u ozbiljnoj krizi i po rezultatima koje je postizala zadnjih godina, ne samo sada na parlamentarnim, nego i na lokalnim i predsjedničkim izborima, je znak da je HDZ u ozbiljnoj krizi i u ovome trenutku potrebito je napraviti zaokret iz gubitničke u pobjedničku stranku, jer sa povijesnog, sociološkog, domovinskog aspekta HDZ zaslužuje puno bolje. Cijenjeni gledatelji, prije nego što nastavimo razgovor, podsjećam vas da se možete uključiti izravno u emisiju svojim telefonskim pozivima na telefonski broj 203666. Možete pitati našeg gosta sve što želite večeras. Doktore Kujundžić, koliko je to sve što ste rekli moguće dok se trenutačno, evo i danas, odvija suđenje bivšem premijeru i bivšem šefu HDZ-a, gospodinu Sanaderu, za brojna nedjela, a optužnica je potvrđena i za to da će se suditi zapravo cijeloj stranci HDZ-u? HDZ-u kao stranci se neće suditi i ne može se suditi. I to je zabluda i hrvatskih medija i hrvatske javnosti, jer je javnost zavedena u zabludu. Stranka ne može biti kriva. U HDZ-u postoje pojedinci koji su vjerojatno krivi, treba im se suditi i ako su krivi treba ih osuditi. A takvi upravo kojima se sudi ili kojima se spominje da će biti suđeno, rade štetu stranci i zato je stranka među ostalim razlozima tu gdje je. Kako gledate na vladavinu gospodina Sanadera u HDZ-u od 2003. na ovamo? Nismo čuli nikakve disonantne tonove zapravo od vas u sve ove silne godine. Kako sad doživljavate njegov i uspon i pad? Ja sam sve ove godine, dakle 20 godina, bio običan član stranke i u tome smislu od mene se nije niti moglo, od običnog člana se nije moglo, ja nisam imao, niti imao potrebu u medijima se obraćati. Dakle, predsjednik Sanader u razdoblju kad je bio predsjednik stranke i premijer, u početku činilo se da nudi nešto dobro, obećavao je puno, međutim kako je vrijeme odmicalo, onda se vidjelo da zapravo negativna selekcija i modeli koji su rabljeni su nešto što je vodilo ka lošemu, što je onda eskaliralo njegovom ostavkom i načinom i ljudima koje je postavio aklamacijom. Dakle, taj zbroj negativne selekcije ljudi koji se onda na kraju sveo na aklamacijom postavljanje ljudi kao da je stranka privatna stvar je doveo do toga da je stranka ušla u jedno užasno loše stanje koje sada treba popravljati. Mm-hmm. Može li se to promijeniti tako brzo po vama? Može se promijeniti jer je uzrok jasan, a onda je time i rješenje. Dakle, ljudi koji su sada na čelu stranke moraju otići s čela stranke. Na čelo stranke moraju doći ljudi koji su se dokazali svojim radom, svojim znanjem, svojim ugledom u sredinama gdje su živjeli i radili i za kojih nema repova. Ne smije stranka biti taoc pojedinaca koji stranku onda vode u negativnom smjeru. Čim odu ti ljudi, dođu na čelo drugi ljudi, stranka će krenuti u pravcu gdje je HDZ u mjesto, a to znači to će biti opet najjača demokršćanska stranka i stranka koja će pobijediti na sljedećim lokalnim, predsjedničkim i parlamentarnim izborima. 203666 broj telefona, cijenjeni gledatelji, na koji možete postavljati pitanja našem gostu. Doktore Kujundžić, u ovome sad što ste zadnje rekli, zapravo se krije i odgovor na pitanje zašto ne podržavate gospođu Jadranku Kosor kao predsjednicu HDZ-a na ovim unutarstranačkim izborima. Što fali drugim kandidatima? Što je vas primoralo uopće da svoju kandidaturu istaknete? Mene nisu primorali drugi kandidati. Mene je primoralo stanje u HDZ-u i vrh HDZ-a. Dakle, ljudi koji su vodili, prvenstveno mislim na gospođu predsjednicu aktualnu, su ljudi koji imaju
gubitičko obilježje. Gospođa Kosor je loše vodila HDZ u Zagrebu, gdje je HDZ dovede na marginu, na stranku koja je dobila manje od 10% u gradu Zagrebu. Gospođa Kosor je bila kandidat za predsjednika države, izgubila je od ne baš jakoga igrača, izgubila je od Stjepana Mesića. Dobro, HDZ nikad nije imao vlast u Zagrebu. HDZ je imao vlast u Zagrebu 90-ih nije imao posljednjih 13-14 godina nije imao, ali neko ko gubi stalno opet, onda taj mora shvatiti da je on gubitnik i da mora otići, da treba dati šansu nekome drugom, i ja očekujem da gospođa Kosor će odustati od kandidature i da se neće uopće niti kandidirati. To ni u kom slučaju ne znači da gospođa Kosor nema svoje određene zasluge i da ne može ostati u stranci na određenom mjestu, ali ni u kom slučaju ne može voditi stranku. Milinović, Karamarko, Prgomet. Sve su to ljudi koji imaju određene pozitivne osobine, međutim, većina njih je sudjelovala, bili su zapravo, zajedno su činili vrh stranke i vladu. Dakle, oni su zapravo na određeni način vrlo slični gospođi Kosor, i za očekivati je da njihov izbor bi značio određenu hipoteku. Recite nam nešto o ovim općenito unutarstranačkim izborima.